I pozdrav, svima došli u Underground 2. Ona igra koja je jako stara, ali i dalje je jako omiljena među dobrim dijelom starijih igrača. Ne znam sad za ove mlađe, ali za starije znam da je to istina. Tako da, eto. Vidit ću sad ovo vaš savjet što ste mi rekli da 15 minuta snimam video iz igre. Koliko će mi trebati vremena da pređem na takav način neku igru, ne znam iskreno. A iskreno, druge igre su nekakve iste kampanje. Duže od 15 minuta, tako da ne znam kako ću to izvesti iskreno. Ajde, ovo je ovako neke igre ko Underground 2 i šta ja znam. Tako te neke koje mogu preknuti gledati manje više kad ja hoću. To nije problem. Ali igre kao što su Call of Duty ili šta ja znam, te već ne mogu baš. To bi rađe naprimjer snimio kao 30 minuta video. To je u ovom slučaju da bude cijela ta, barem ta jedna kampanja, ne hoću reći kampanja, nego hoću reći misija ta jedna, da je cijelu pređem. Tako da ne znam kako će to je, možda ne znam, no iskreno, vidim ja kako drugi youtuberi snimaju svoje sadržaje. Oni dosta često režu to, i onda kada režu samo do onog dijela kad oni nešto pričaju. A ono se između dok ne pričaju je izrelano. Znači, ti sad ne možeš znati kad je on došao do tog nekog mjesta na tom levelu. I, na primjer, došao do tog nekog dijela na levelu. I ti ne znaš što se dogodilo u međuvremenu, da li se potukao s nekim, da li je ne znam, negdje skrenio, ne znam nija šta. I ti ne možeš znati sad, znači, da je on skrenio prije lijevo, a ti si u toj igri ošao na primjer rano ili desno. Na primjer. Ono buba, na primjer, neke gluposti, takve. Po meni je čisti gameplay, gameplay s komentarom, bez puno editiranja, meni puno draži da ja znam kako je on došao do tog dijela, nego da mi je on izrežio na 500 puta neki video, kako bi bio video kratak. Dobro, neki to vole tako, evo, ne znam, ako vi volite tako, evo, nije problem jednostavno. Hey dude, I just sorted through the last stack of contracts. I picked the best of the best, so let me know who you want to sign with. Yes? Aha, to je novi grad, da? Mislim, novi grad. Mislim da zadnji put nisam došao toliko daleko da sam otključio onu planinu, jel? Ja mislim da nisam, da. Uglavnom, da. Idemo sad nastaviti dalje. Da, sad igram s pomoć mišljati konica, tako su svi preigraju ovu igru, ali ovo ja sam rekao na gamepad. A dobro, znam ja igrati, čak možda bolje sa ti konica nego sa gamepadom. A mada jesam počeo kao nekakvi PlayStation 1 koristim. I to onaj PlayStation 1, ne onaj Ivonja kako sam neki kažu, onaj baš prvi PlayStation. Viš, tajna driftanja u Underground Dici je ista kao u ovim drugim, ajmo reći modernim igrama sad već, gdje moraš baš dati gasa da bi ti zadriftao kvalitetno u tom zavoju.
Znači nema ono forsiranje ovoga driftanja. Evo dogodili sam prije neki dobar drift sada i ja ih prešišao sam skoro s tom takim. E, kad su prije bile igre, evoga, većina njih, dobar dio njih zapravo, evoga, na te neke skorove. Moraš da biti skor neki veliki, ali kom će ti taj skor mogao prikazati iskreno, evoga. Kom si ti mogao reći, e, ja sam naprijed budiću milijun skora u Super Mario, onome, onom prvom Super Mario, na primjer. Svaka, gotovo svaka igra je koristila taj skor koji je ovoga, koji je nešto, skupljio si taj skor radi čega, da mi znači, ništa nisi dobio sa tim. Većina igra tako bilo, znači skupljaš taj skor, eto da ga imaš, toliko. Dobro, neke su te, na primjer, testiraju koliko brzo prođeš taj level, na primjer, prošao si ga za 2 minute, a na primjer, tvoj prijatelj je prošao za, ne znam, minutu i 50, na primjer, ili šta znam, minutu 30, šta znam, tako neko kraće vrijeme, uglavnom. O, gospođa! A di si? Ja, Steam. Pa ne svođam se, ja komentiram. Eto, mora. E, gdje mi one slabo? To su pojede. Pa je, evo, keks. Kako ono urame? Jesam. Pa evo, onaj, narezan ono, ispodjena. Uvijek će jedna ruka, ovdje. Jedna ruka djepo je. Ti ćeš to na kontroleru raditi. Ne možeš na kontroleru igrati s jednom rukom. Ove trkače igre na kontroleru zahtijevaju obje ruke. Jedna skreće, druga daje gaz. I ta druga, ne znam, je kočna i ne znam šta još. A ona, ajmo reći, prva ruka je skretanje i ne znam. Šta još može biti zapravo? Precizniji sam čeću u ovome hvatanju ovih nesudaranja sa tipkovicom nego sa mišem. No sa ovim kontrolerom. Hop! K'o tu koga? Kada i zašto? Dođi. Dođi da ti uzmem nitro. Dođi da ti uzmem nitro. Da li ću uspjet ovaj put proći? Ovaj put proći kroz ovaj. Ove fontane, ovoga, bez da se sudari. Ma, naravno. Skužio sam kako je najbolje proći kroz te fontane, pustiš gaz i ideš. Evo, ovdje ću se sudariti i ovdje isto. E, moj Saša, e, moj Saša. Oni mene stigoše. Ja nemam nitra. Dađi. Nije problem. A kapi. E, taj mi bio na zavoju. Op, sudarit ću se nešto. E, da, sad se sjetio koji je bio problem ovoga Underground 2 i drugim igrama koje su koristili Alt Zipku za Nitro. Znači,
problem alt tipke je bio sljedeći. Ajmo reći da je tu bio problem alt tipke. Mada je zapravo bio problem tipkovnice realno. Znači nisi mogao stisnuti nitro, to je u ovom slučaju alt, i strelcu lijevo. Ali zato alt i strelcu desno je radilo. A naravno strelca, alt i strelcu opet radilo je. Samo iz nekog razloga nije radilo alt i lijeva strelica. Znači nisi mogao skrenuti lijevo kad bi stisnuo nitro. Pa onda ako možeš možda skrenuti lijevo, birao bi trenutak, ti skreneš lijevo, i onda nakon što si skrenio lijevo, stisneš taj nitro da eto, to podeš brže ispred njih. I onda, to smo svi testirali koliko je tipkovnica sposobna kad bi kupio novu tipkovnicu, jer ti je ona stara, ne znam, krepala ili nešto se dogodilo. I na testiraš tu tipkovnicu u Underground 2, da li može strelica lijevo i alt raditi u to vrijeme. Prva takva tipkovnica koju sam imao je bila Logitech tipkovnica, mislim da je kao nešta, ako se ne varam. Ako je kao nešto. E sad, fora tih tipkovnica od tada nije kao sad ove današnje da svijetle, da ima onako RGB osvjetljenja, da ima bilo kako osvjetljenje općenito. Tako da problem je bio taj, na primjer način se sobiraš te igre i nisi, ako ne znaš da primjer gdje je neka tipka, morao si upaliti svjetlo da vidiš gdje je tipka. Jedna si većinom slučaju igrao sa svjetlom upaljenom da bi ti vidio gdje je to slovo ili tipka koja ti treba u tom trenutku u igri. Jer ne možeš ti ipak zapatiti cijel tipkovnicu. Realno. Zapravo. Eto ja dan danas jedan koristim, igram na kompjuteru već jako dugo vremena. I dan danas znam pogledati tipkovnicu da vidim gdje je to neko slovo ili tipka ili šta ja znam. Tako da to je jednostavno ili dio mene ili neka navika, realno. Back to mission go. Čekaj, imao li on one dijelove te bolje? Hey, swap out stock parts with aftermarket. Upgrade the brains of your ride by swapping. Neću je slušat, ide samo šibati da ima kakvi dio da nisam ugradio, a da je bolji. Your contact patch on the blacktop is pushed, you know, going fast needs to be balanced with stock. Ma da, samo ti priče. Less weight. Yo, Turbo gives you that extra blast of gas to rocket your ride to glory. Yes, my master. I will lead ya to disaster. Koliko je ono bilo 1000, vada? Da, imao sam 9000, bilo 1000, a čovječ, dobiješ strkavicu od para, a dijelo je košta je ko suvo zlato, A sad šta da radim, evo 13 minuta, mogu jednostavno završiti video, evo, realno. Ne stignem za 2 minute preći još jednostavno ovoga utrku. Tako da možda sreći da ovo testni video, ako vam se sviđa ovako kraći videi od 15 minuta, 13, zavisi kako kada se potrefi, ostavite komentar, like, subscribe se, šta još, glavno to, da, te neke stvari što to mora se, i vidimo se neko drugo video. Ćao.